predsjedniče, Plenković i Vučić su se sastali u Davosu. Obojica govore o nekom unapređenju odnosa, tako dalje, kako to komentirate? Pa ja to komentiram dobro, pozitivno. Treba. Ja idem danas na podne u Mađarsku. Idem se naći sa Katalin Novak, ona je njihova predsjednica, naravno sa Orbanom. Dakle, u četiri oka, vjerojatno ćemo večerat, zajedno su sigurno ćemo večerat. To su susjedi. Dakle, takvi susjedi vam nisu isti kao susjedi u zgradi. Kad kupite pa prodate etažno vlasništvo, dođeš, odeš, nemate više. Tu smo 1000 godina zajedno. Mađari su, ta politika je drugčija od naše i od moje, ali ih trenutno Europska unija terorizira, dakle, ovi birokrati ih teroriziraju stravično. Ne. Dakle, to je pitanje principa. Zato ću otići sa zadovoljstvom. Nećemo se složiti u nekim ideološkim stvarima nikad. Ali na kraju ispada da sam ja jedan od nekoliko ljudi u Europi koji se uopće usude otići tamo. Jer Vesprem, u kojem je živio naš Faust Frančić, je europska predstavnica kulture, kao što je Rijeka bila prije 3 godine, ja sam pozvan da tamo govorim na otvaranju. Mislim, eto, dotle smo došli. Tako da je razgovor, posebno s nekim ko ti nije neprijatelj, nas Mađarska nikad nije napala. Srbija je i dalje nam dižu optužnice protiv pilota, pukovnika, brigadira iz tog vremena, ali je dobro da se razgovara. I sad Plenković vidi da ne može pobjeći od tog razgovora. Dakle, on ovdje traži Putinove konspiratore i koncelebratore, međutim, ima ih u svom kabinetu. Dakle, ima ovog Orfeja sa Lirom, koji je ruske pjesmice pjušio Lavrovu na uho prije točno godinu dana, ali mora sjest na kraju i sa malim slobom, dakle, Dačića, najvećim obožavateljem Putina, bez konkurencije, neki danas na pravoslavnom Božiću, srpskom pravoslavnom Božiću. Dakle, kako se dobro slaže sa najvećim ljubiteljima? Pa danas sa Vučićem, ali nije to slučajno. Dakle, Plenković je posebna vrsta, poseban specimen. Dakle, on je nanjušio da je, i čuo je da je jučer Vučić dao jedan intervju. Dao intervju Bloombergu u Davosu. Inače, u taj Davos sam od prvog dana ad limine odbio ići. Odbio od Praga. Dakle, kad sam postao premijer, na prvi prijedlog da idem tamo, sam rekao, šta ću ja tamo navijati, sa zadnjeg reda tribine iza gola. Mislim, to je smiješno da tamo hrvatski premijer ide, ali eto, on to voli, Plenković voli, tamo da neki intervju, nađe se s nekim koji je mogao sresti u Zagrebu na kavi. I sad imamo Vučića. I Vučić jučer daje intervju u kojem radi ono što sam ja pozvao prije godinu dana. Dajte se odlučite gdje ćete. Dakle, tu ste, susjedi ste. Bez obzira što je HDZ u koaliciji sa SDSS-om, ne sa Srbima. Bez obzira što HDZ-ovi zastupnici na seljački primitivan način, pa i danas ili jučer vređaju Srbe u Saboru i govore o nekom srboljublju nekih zastupnika, to tako bjedno i javno. Nama su Srbi najbliži narod i, dakle, i prostorno, i po povijesti, i po određenim elementima kulture, bližeg naroda nema. I daljeg naroda od Srba nema. I ta suradnja mora doći na neku razinu. Ja mislim da mi sa svoje strane dajemo dosta. Mislim da Srbija treba više, ali to je moj kut gledanja. Međutim, u tom intervjuu koji je dao Bloombergu jučer, Vučić se po prvi puta, i to je samo bilo pitanje trenutka, odmaknuo od Rusa i imao potrebu gromko ponoviti kako Srbija nikada neće priznati da je Krim ruski, nego je ukrajinski, isto tako i Donbas. Da, logično, jer Srbija ima Kosovo. I ta klica kontroverze, odnosno sukoba između Rusije i Srbije, interesnog sukoba, baš zbog Kosova, je nepremostljiva. Dakle, Rusi su upravo Kosovo iskoristili kao pretekst i kontekst i pretekst za upad u Donbas i da kažu, pa Amerikanci to rade po cijelom svijetu, evo je u Kosovu, možemo i mi. Ali to Srbiju ostavlja bez Kosova. Dakle, da to Vučić nije rekao jučer, na što su u Moskvi reagirali loše, njihov problem, to bi rekli Rusi sutra i rekli bi, ok, priznajemo i Kosovo, jer to će na kraju napraviti Rusi, ali po istom kriteriju izvolite priznati i Krim, jer to je šema koja se slaže cijelo vrijeme. I Vučić, koji je igrač svoje vrste i mustra, je to skužio, i počeo se udaljavati. To je jučer bilo najvidljivije. Hop, evo ti Plenković. Rukovanje, kamera, mi radimo. Radi, brate, i ne priča previše. Super. Ne znam, ja sa Srbima radim već 20 godina.
I nikad nisam govorio da to radim, bez obzira što misle moji birači. To Plenković voli govoriti, ispada da njegovi birači mrze Srbe, ja sam uvjeren da ih ne mrze. Dakle, radiš nešto što je zdravo, održivo, kažeš nešto što je istina, ne uvijek su istinu, to djeca govore. Dakle, u odnosima država oportunizam je jako važan. U odnosima ljudi, prijatelji, oportunizam je kuga. Ali države moraju funkcionirati oportunistički.